Dobro, došli u današnjem klipu, pokazat ću vam kako i vi možete saviti ovako jednu lijepu spiralu. Na primjer za vrata ili ne znam, kapiju, prozore i tako slično. E, proces je vrlo jednostavan, ne treba vam neke skupi alati, ne treba vam skupe mašine, minimalni trošak. Pa znači da vidimo kako se to radi. Za prvu treba će nam ovakva jedna cijev, dužina cijevi ove ujedino bit će vam dužina i spirale. Ova cijev u slučaju, slučaju je 35 mm, ako koristite cijev za vodu morate pobrusiti unutra šav. Naravno možete koristiti bešavnu cijev ili komad i tokare na tokarskom stroju. Da biste poravnali ovu cijev, znači možete napraviti, to možete napraviti na sljedeći način. Uzmete komad kartona, bitno vam je samo da je ovaj ovdje rub da je ravno odrezan, znači možete staviti na primjer ravnalo, samo potegnete sa skalperom i dobit ćete ravni rez. Zatim omotate oko cijevi ovako, samo vam je bitno da vam se znači, ovi rubovi tu, krajevi rubova poklope jedan sa drugim. Možete staviti tu i plastične vezice da vam ovo sve fino stoji. Uzmete marker, lagano u krugo značite, poravnate sa brusilicom, poslije poravnate sa turpijom i dobit ćete relativno ravnu cijev. Ponovite to na jednom i na drugom kraju, i naša cijev je gotova. Sada ajmo na materijal od kojega ću ovo napraviti. To je znači 3 mm debeli meki čelik. Da li može ispod 3 mm? Probao sam sa milimetrom, ali nije ovako lijepo ispalo, znači to se sve iskrivilo. 34 mm široko, znači 1 mm manje u cijevi, za svaki slučaj da ne uhvati se, da ne stisne u cijevi. E, treba vam još isto tako dva komada ovakve jedne čelične kvadratne šipke. Ako ovo znači, radite u škripu, e, znači ovo bi bilo uhvaćeno naravno između dvije čeljusti. Stavite isto tako između dva komada Kvadratne cijevi zato što kako, znači, kako krećete ovaj materija tako će se on stiskati i kako se materija stiska tako će znači kliziti kroz ove dvije cijevi, kako bih rekao. Znači treba će, znači samo stavite ovako ovu okruglu cijev, evo zamislimo da je ovo škrip, poravnate sve po 90 stupnjeva fino. Gore stavite isto tako dva komada, samo što će jedna cijev biti duža od druge, da biste dobili polugu koja će vam služiti da to sve možete znači, okretati. Isto tako kako se gore okreće, tako će se malo znači, i gore stisnuti. Gore stisnite između dvije stege, i znači, kako krećete u krug, dobijete ovakvu jednu finu spiralu. Cijev služi da se ta spirala ne može saviti ni na jednu, ni na drugu stranu. Ha, što još reći? Pa evo ovako, znači, ajmo ovo sve sada rastaviti. Samo malo. Evo, znači, kako to izgleda. Znači, stvarno odlična spirala, fino je ispala, ravno, što jeste, jeste. Ako znači radite ovaj proces, znači ako ne znam, na primjer želite da napravite 20 komada za vrata ili tako nešto, možete napraviti i jednostavan alat. Znači radi se na način da uzmete dva komada ovako jedno iste debljine kao i, i, i matrija koji ćete kriviti. Stavite znači između ovako. I kao što vidite sad ste dobili rupu unutra u kojoj ide matrija i napravili ste alat za krivljenje. Ako radite za vrata znači ili prozore možete napraviti recimo i spiralu na sredini. Na primjer znači da je tu spirala a ovdje su znači krajevi duži. To radite tako da ćete staviti ovaj komad cijevi u škrip napravite uh, alat ili onako kako sam malo prije pokazao i znači stavite šipku unutra ovako koliko želite duže kraće evo na primjer ovo ćemo staviti ovako znači i sad tu stavite alat i savijate znači jedan u jednu stranu drugi u drugu možete recimo i ovo nasloniti na neku šipku ili stol pa samo okrećete jednu i znači dobit ćete spiralu, poslije odrežete znači, komad ove trake na željenu dužinu i zavarite za ogradu i eto ga. Znači, to bi bilo to u ovom videu od mene, hvala što ste gledali, do sljedećeg videa, pozdrav!